Hvala lijepo, dobar dan svima, bit ću vrlo kratak. Sretan sam što se okupilo sedam klubova koji dijele, uglavnom dijele istu političku ideologiju, ideologiju napretka ove države i sretan sam što su tu ponovljene od strane mojih prethodnih govornika riječi koje ja govorim već godinama. HDZ nije politička stranka, HDZ je kriminalno osuđena, pravomoćno osuđena organizacija. HDZ je organizacija, sekta koje ne samo da treba, ne samo da ih treba poslati u opoziciju, nego im treba zabraniti djelovanje. To ne bi bio presedan na europskoj i svjetskoj političkoj sceni, to je nešto. Dakle, ako nekoga iznenađuje ovo što se događa, onda samo treba izvrtiti povijest Hrvatske u zadnje 30 godina. Još od 1990. i zakona koji je vrijedio jedan dan, gdje je prvi predsjednik i osnivač Franjo Tuđman na taj način nelegalno ili legalno, u principu je legalno bilo, zakon vrijedio jedan dan,